Svaki dan je promatrate kroz prozor, a nemate pojma da ta mala kuglica perja zna izjesti mozak drugim pticama. I vjerujte mi, to još nije ni najluđa stvar koju zapravo radi. Dobrodošli u divlji svijet. Ja sam Jakub Prohaska i danas vam donosim priču o ptiči koju poznajete tako dobro da biste se zakljeli da o njoj znate baš sve. To je ona sitna posjetiteljica vaše hranilice, ona vesela kuglica sa žutim trbuščićem i crnom kravatom, koja poskakuje s grane na granu i veselo pjevuši od ranog jutra. Sjenica velika. Zvuči nevino, zvuči prijateljski, zvuči kao najobičnija ptica na svijetu. No upravo je tu kvaka, sjenica velika je sve, samo neobična. A priča koju ću vam danas ispričat zauvijek će vam promijeniti pogled na nju. Krenimo od početka. Zamislite klasično zimsko jutro. Vani je još mrak. Mraz crta uzorke po prozorima. Stojite u kuhinji sa šalicom kave i gledate kroz prozor hranilicu koju ste objesili u jesen. I eno je, sjenica. Doleti, uhvati se za rub hranilice, nagne glavicu, uzme sjemenku suncokreta i odleti. Za koji trenutak vraća se natrag iznova i iznova. Ta je slika toliko poznata, toliko umirujuća, toliko samorazumljiva da nad njom nitko ne razmišlja. Sjenica na hranilici jednostavno je kao snijeg na krovu ili vruća čokolada u ruci. No što ako je sve što mislite da znate o njoj tek pola priče? Što ako ta slatka kuglica, perja koju hranite lojnim kuglama, vodi tajni život o kojem nemate ni najmanju predođbu? Sjenica velika, latinski Parus major, jedna je od najraširenijih ptica u cijeloj Europi. Naći ćete gotovo posvuda, od gustih šuma preko gradskih parkova do vrtova usred velegradova. Njezino stanište proteže se od Portugala do Japana, od sjeverne Skandinavije do sjeverne Afrike. To je ptica koja se uspjela prilagoditi tako golemom rasponu okoliša da je to samo po sebi izuzetno. No većina ljudi to uzima zdravo za gotovo. Sjenica je jednostavno posvuda. Pa zašto bi bila zanimljiva? Ono što možda ne znate, počnimo s nekoliko osnovnih stvari koje možda ne znate, čak i ako mislite da sjenicu dobro poznajete. Sjenica velika najveća je sjenica koja obitava kod nas. Mjeri oko 14 cm i teži oko 20 grama. Otprilike kao 2 kocke šećera na kuhinskoj vagi. Doista je sitna ptica. Njezino je perje prepoznatljivo. Žutozeleni trbuh presječen crnom prugom po sredini, crna glava s bijelim obrazima, maslinasto-zelena leđa. Ta crna pruga na trbuhu usput važnija je nego što biste pomislili. Na to ćemo se vratiti kasnije. Prosječan životni vijek sjenice velike u prirodi iznosi oko 2 do 3 godine, iako u zatočeništvu neke jedinke dožive i 15 godina. U prirodi je to nemilosrdna borba za opstanak, većina mladih ne doživi ni prvu zimu. Predatori, bolesti, nedostatak hrane, oštre zime, sve to decimira populaciju. Pa ipak, sjenica ostaje jedna od najuspješnijih ptica na kontinentu. Kako je to moguće? Odgovor leži u tap kombinaciji osobina koje biste od tako sitne ptičice najmanje očekivali. Lovi mozak drugih ptica, dođimo sada do onoga što ste čuli na početku. Ona lovi mozak drugih ptica. Zvuči kao scena iz horror filma, zar ne? No to nije fikcija. To je dokumentirana znanstvena činjenica, a sad ću vam objasniti točno kako to funkcionira. Godine 2009. Mađarski su znanstvenici objavili studiju koja je preokrenula dotadašnje viđenje ornitologa o sjenicama. Pojedinačna opažanja postojala su i ranije, no ta je studija prva sustavno opisala pojavu. Sjenica velika u određenim uvjetima aktivno lovi druge, manje ptice, i to ne samo da ih ubija. Ona im namjerno probije lubanju i izjede mozak. Zvuči brutalno, da. No s biološkog gledišta riječ je o fascinantnoj strategiji preživljavanja. Kako to točno izgleda? Sjenica velika ponajviše cilja manje vrste poput kraljića ili razne vrste šišmiša koji hibernacijski prezimljuju u špiljama ili šupljinama drveća. Zimi kad hrane nestaje, kad su sjemenke zatrpane snijegom, a kukci potpuno nedostupni, sjenica traži alternativne izvore energije. A mozak, koliko god to zvučalo odbojno, iznimno je hranjiv, bogat mastima i bjelančevinama, upravo ono što sitnoj ptici s izrazito brzim metabolizmom očajnički treba u mrazu. Znanstvenici su promatrali sjenice kako ulaze u špilje gdje prezimljuju šišmiši. Šišmiš u hibernaciji praktički je bespomoćan, tjelesna mu temperatura padne na svega nekoliko stupnjeva. Otkuca i srca uspore se na minimum, jedva se pomiče, gotovo uopće. Sjenica mu tada priđe, snažnim kljucanjem probije lubanju i počne se hraniti mozgom. Cijeli je proces brz, učinkovit i, sa stajališta sjenice, potpuno pragmatičan.
Nema nepotrebnog nasilja, nema okrutnosti u ljudskom smislu riječi, samo opstanak. Sad se zapitajte, koliko ste puta gledali tu malu žutu kuglicu na hranilici i pomislili da je sposobna za tako nešto? Vjerojatno nikad. I upravo je u tome ljepota prirode, ništa nije onako kakvim se čini na prvi pogled. No budimo pošteni, ovo ponašanje nije nešto što sjenica radi svakodnevno. Nije njezin primarni način prehrane, već krajnja mjera, rezervni plan kada sve ostalo zakaže. Uobičajeno se sjenica velika hrani kukcima, sjemenkama, lješnjacima, bobicama. Sveždario kontent me bdle, u najši smislu riječi. No upravo ta sposobnost da se u trenu prebaci iz simpatičnog pjevača u predatora izdvaja od mnogih drugih pjevica. To je ptica koja nikad ne odustaje, ptica koja uvijek pronađe način da preživi. Inteligencija koja nadilazi svako očekivanje. Ta nas priča o predatorskom ponašanju vodi do drugog fascinantnog poglavlja, inteligencije sjenice velike. Jer da bi tako sitna ptica bila sposobna za takvu vrstu lova, morala je razviti izuzetne kognitivne sposobnosti. I one su doista izvanredne. Počnimo s najpoznatijim. Sjenice skrivaju hranu. Stručno se to naziva cačiranje, skladištenje zaliha i to ne rade nasumično. Sjenica velika sposobna je zapamtiti stotine, prema nekim istraživanjima čak i tisuće, različitih mjesta na kojima je sakrila sjemenke ili komadiće hrane. Zamislite, mozak veličine graška, a ipak pamti točan položaj tisuća skrovišta razasutih po cijelom teritoriju. Zna gdje se nalazi svaka sjemenka, koliko je dugo tamo, pa čak procjenjuje je li još tamo ili ju je u međuvremenu netko ukrao. Znanstvenici sa sveučilišta Oxford proveli su eksperimente promatrajući kako sjenice upravljaju svojim zalihama. Otkrili su da ptice ne pamte samo mjesta gdje su sakrile hranu, već i točno što su tamo sakrile i kada. To znači da razlikuju različite vrste hrane i prednost daju povratku k zalihama koje se brže kvare. Riječ je o razini prostorne i vremenske memorije usporedivoj s onom kod nekih primata, no to nije sve. Sjenice su izvrsne i u učenju novih vještina. Jedan od najpoznatijih primjera dolazi iz Ujedinjenog kraljevstva iz 20. stoljeća. Tijekom 1930 i 1940 godina sjenice u britanskim gradovima naučile su probijati aluminijske poklopce boca mlijeka koje bi mlijekar svako jutro ostavljao pred vratima kuća. Otkrile su da se ispod tog metalnog poklopca nalazi sloj vrhnja i naučile su ga probušiti kljunom. I evo doista fascinantnog dijela. Ta se vještina nije polako širila s jedne ptice na drugu unutar jedne populacije. Pojavila se neovisno na različitim mjestima diljem Britanije, gotovo istovremeno. To upućuje na to da sjenice posjeduju sposobnost samostalnog, inovativnog razmišljanja, ne samo imitaciju, već stvarno rješavanje problema. Drugi su eksperimenti pokazali da sjenice velike znaju koristiti jednostavne alate. U laboratorijskim su uvjetima naučile povlačiti konopce kako bi došle do hrane, rješavati mehaničke zagošetke, pa čak i surađivati s drugim sjenacima na zadacima koji su zahtijevali koordinirano djelovanje. To su sposobnosti koje bismo očekivali kod vrana ili papiga, ne kod sitne pjevice teške 20 grama. I znate što mene osobno najviše fascinira u svemu tome? Da se sve to odvija baš iza vašeg prozora. Ne morate putovati u prašumu, ne morate gledati dokumentarce o dupinima ili čimpanzama. Najinteligentnija ptica koju ćete ikad vidjeti vjerojatno upravo sjedi na vašoj hranilici, a vi to i ne primjećujete. Za mene je to jedan od najsnažnijih dokaza da je priroda fascinantna baš posvuda, čim je počnemo promatrati pravim očima. Društveni život vrijedan romana, no idemo dalje, jer priča o sjenici ima još mnogo poglavlja, a jedno od najzanimljivijih tiče se njezina društvenog života. Naime, sjenica velika ne živi sama. Živi u složenom društvu s pravilima, hijerarhijama i sukobima začuđujuće sličnim ljudskima. Zimi se sjenice udružuju u mješovita jata. To znači da u istom jatu možete pronaći ne samo sjenice velike, već i plavetne sjenice, brgljeze, dugorepe sjenice i druge vrste. Takvo udruživanje ima jasnu svrhu, više očiju znači više sigurnosti. Kad jedna ptica primijeti predatora, upozori ostale, a cijelo jato tako ima veće šanse za preživljavanje. No unutar tog jata vlada stroga hijerarhija i ta hijerarhija nije nimalo slučajna. Sjećate se one črne pruge na žutom trbuščiću sjenice. Sada je vrijeme da se na nju vratimo. Širina te črne pruge izravno je povezana sa socijalnim statusom. Mužjaci sa širom prugom dominantniji su, imaju prioritetan pristup hrani, gnjezdilištima i ženkama.
To je poput činana prsima, vidljivog svima. I ostale sjenice to znaju pročitati. Kad se dva mužjaka susretnu, promatraju jedan drugoga i u velikoj većini slučajeva onaj s užom prugom povlači se bez borbe. Riječ je o elegantnom sustavu koji smanjuje nepotrebne sukobe i štedi energiju. No što se događa kad se sretnu dva mužjaka sličnih pruga? Tada sukob postaje neizbježan, a ti obračuni nisu tek simbolične demonstracije. Sjenice velike znaju se boriti s iznenađujućom žestinom. Progoni, napadi iz zraka, kljucanje, čupanje perja. U krajnjim slučajevima to može završiti i ozbiljnim ozljedama. Ova mala stvorenja brane svoje mjesto u društvu jednakom strašću kao i mnogo veće životinje. A hijerarhija se ne odnosi samo na mužjake. Ženke imaju svoju vlastitu hijerarhiju, a i parovi imaju hijerarhiju međusobno. Dominantni par u jatu ima najbolji pristup hranilici, na njoj ostaje najduže dok ostali čekaju. Sljedeći put kad budete kraj prozora, primijetite koja sjenica doljeće prva, koja čeka na grani, a koja se ni ne približi dok prva ne odleti. To nije slučajnost, to je društveni poredak. No u svijetu sjenica postoje i saveznici. Znanstvenici su primijetili da neke jedinke unutar jata provode više vremena zajedno traže hranu i međusobno se podržavaju u sukobima s drugim jedinkama. To se naziva preferencijalno udruživanje, u biti sjenički ekvivalent prijateljstva. Dvije ptice koje su se iz nekog razloga pronašle i ostale zajedno. Zvuči nevjerojatno, ali podaci su jasni. Jezik neslučajnog bogatstva A to nas dovodi do jedne od najznačajnijih osobina sjenice velike, njezina jezika. Jer ono crkutanje koje čujete s balkona nije tek slučajna mješavina zvukova. Riječ je o sofisticiranom komunikacijskom sustavu koji znanstvenici proučavaju već desetljećima i u kojem i dalje otkrivaju nove slojeve. Sjenica velika ima jedan od najsloženijih glasovnih repertoara među pjevicama. Znanstvenici su identificirali više od 40 različitih vrsta glasanja, od kojih svaka ima specifično značenje. Alarmni signali, teritorijalni pjev, kontaktni pozivi, moljenje mladunaca, udvaralački pjev i mnogo toga drugog. No ono što je istraživače doista zapanjilo jest razina preciznosti alarmnih signala. Sjenica ne kaže samo pazi, opasnost. Ona kaže pazi, opasnost s lijeva, to je zračni predator. Ili pazi, opasnost na tlu, to je mačka. Istraživanja japanskog biologa Toshitake Suzukija, objavljena u uglednom časopisu Nature Communications, pokazala su da japanska sjenica, bliska rođakinja naše sjenice velike, koristi pravu sintaksu. To znači da kombinira pojedinačne zvučne elemente u nizove, čije se razlikuje od značenja pojedinačnih elemenata. To je sposobnost koja se donedavno smatrala isključivo ljudskom. Zamislite, sjenica ima slova od kojih slaže riječi i riječi od kojih slaže rečenice razumiju. Kad sjenica ispusti određenu kombinaciju zvukova, ostale ptice u jatu točno znaju što to znači i reagiraju u skladu s tim. Alarmni signal za grabljeviću u letu izaziva trenutačno zamrzavanje ili bijeg u zaklon. Alarmni signal za predatora na tlu izaziva uzlet u visinu, a sjenica te signale zna kombinirati kako bi prenijela složeniju informaciju. Još je zanimljivije da su i druge vrste ptica naučile razumjeti alarmne signale sjenica. U mišovitom jatu, kad sjenica podigne uzbunu, reagiraju i brgljezi, puzavci i druge vrste. Sjenica tako postaje svođevrsni čuvar cijelog jata, univerzalni prevoditelj opasnosti kojeg svi razumiju. I ovdje bi se htio zaustaviti na trenutak i postaviti vam pitanje. Sljedeći put kad čujete sjenicu kako pjeva iza prozora, pokušajte se doista zaustaviti i poslušati. Pokušajte razaznat pojedinačne zvukove. Brzo, ponavljajuće zveckanje. To je vjerojatno alarmni signal. Melodična fraza od 2 tona nešto poput cicipi, to je teritorijalni pjev mužjaka. Tiho nježno pijukanje. To je kontaktni poziv kojim ptice u jatu jedna drugo javljaju svoj položaj. Čim počnete razaznavati te zvukove, više nikad nećete slušati sjenicu na isti način. Svaki zvuk dobiva značenje, a ono cvrkutanje iza prozora pretvara se u razgovor koji barem djelomično možete razumjeti. I znate što je mene osobno iznenadilo kad sam se udubio u ovu temu? Koliko sam tih zvukova cijeli život ignorirao. Slušao sam ih svaki dan, ali se nikada nisam zaustavio da razmislim što zapravo znače. I mislim da to dijelim s većinom vas, živimo pored prirode, ali je zapravo ne slušamo. Osvajanje gradova dobro, idemo dalje. Jer sljedeće poglavlje priče o sjenici možda i najkonkretnije.
Kako je sjenica velika postala jedna od najuspješnijih gradskih ptica na planetu? Ako pratite divlji svijet redovito, znate da me fasciniraju priče o životinjama koje su se uspjele prilagoditi životu u gradu. A ako ste ovdje po prvi put, sada je pravo vrijeme da se pretplatite kako ne biste propustili sljedeće videe koji će vam otvoriti oči prema prirodi. Na ovom kanalu promatramo prirodu iz kutova koje nećete vidjeti nigdje drugdje, a svaki vam tjedan donosim novu priču koja će promijeniti način na koji gledate svijet oko sebe. Zato se pretplatite, uključite zvončić i nastavimo dalje. Sjenica velika jedna je od rijetkih ptičjih vrsta koji imaju u gradu bolje nego u izvornom šumskom staništu. To je izuzetna tvrdnja koja zaslužuje objašnjenje. Kako je moguće da ptica koja se razvila u listopadnim i mješovitim šumama uspijeva između zgrada, automobila i vrelog asfalta? Kao prvo, gradovi nude nešto što šuma ne može, toplinu. Zbog takozvanog urbanog toplinskog otoka, gradsko je okruženje u prosjeku 100 do 5 stupnjeva toplije od okolnog krajolika. Za sitnu pticu izrazito brzog metabolizma, koja tijekom mrazne noći može izgubiti i do 10% tjelesne mase, svaki dodatni stupanj pitanja je života i smrti. U gradu je zima kraća, blaža, podnošljivija. Kao drugo, gradovi nude hranu i ne samo onu koju im ljudi svjesno pružaju na hranjilicama. Gradovi proizvode ogromne količine otpada koji sadrži organsku tvar, kante za smeće, kontejnere, ostatke hrane na tlu. Sve je to za oportunističkog sveždra poput sjenice izvor energije. Dodate li tome tisuće hranilica u parkovima i na balkonima, dobivate okoliš u kojem hrane ima više nego u bilo kojoj šumi. Kao treće, u gradovima je iznenađujuće manje predatora. Doduše, tu su mačke i mačke predstavljaju ozbiljnu prijetnju sitnim pticama. No u šumi je prijetnji mnogo više. Kopci, jastrebovi, kune, lasice, zmije. U gradu je raznolikost predatora manja, a sjenica se s time zna nositi. Naučila je razlikovati opasne mačke od onih koje su previše lijene za lov i prilagođava svoje ponašanje u skladu s tim. Kao četvrto, a to je možda najzanimljivija točka, gradovi nude mnoštvo prilika za gnježđenje. Sjenica velika gnijezdi u šupljinama, a u gradu umjetnih kućica za ptice ima više nego bilo gdje drugdje. Stanovnici ih izrađuju, kupuju i vješaju na drveće u vrtovima i parkovima. Za sjenicu je to poput hotela s neograničenim brojem soba. No prilagodba gradu nije samo iskorištavanje, prednosti, zahtijeva i istinske, doista izvanredne promjene u ponašanju. Primjerice, gradske sjenice pjevaju drukčije od svojih šumskih rođakinja. Studija objavljena u znanstvenom časopisu Proceedings of the Royal Society pokazala je da gradske sjenice pjevaju na višim frekvencijama od svojih šumskih rodica. Zašto? Zato što je gradska buka, promet gradilišta, klima uređaji i drugi izvori zvuka pretežno u niskim frekvencijama. Da sjenica pjeva u svom izvornom frekvencijskom rasponu, njezin bi pjev nestao u gradskoj buci. Zato se prilagodila, pomaknula je svoj pjev prema frekvencijama gdje je manje zvučne konkurencije, čineći svoje signale čudnima drugim sjenicama. I evo zanimljivog pitanja, je li ta promjena genetska ili je sjenice uče? Istraživanja genetska ili je sjenice uče? Mlade sjenice upućuju na kombinaciju oboje i preuzimaju frekvencijske obrazce tipične za svoje okruženje. No postoje i dokazi da neke akustičke promjene imaju genetsku osnovu, budući da se pojavljuju i kod ptica odgojenih izolirano od gradskih populacija. Gradske se sjenice razlikuju i po osobnosti. Da, ptice imaju osobnost, a kod sjenice je to podrobno proučavano. Nizozemski znanstvenici sa sveučilišta Wageningen proveli su opsežna istraživanja, testirajući sjenice velike na skali od hrabrih do oprezih, od agresivnih do submisivnih, od istraživačkih do konzervativnih. Otkrili su da gradske populacije imaju veći udio hrabrih i istraživačkih jedinki. Grad nagrađuje hrabrost. Ptica koja se ne boji približiti se ljudima, koja istraži novu vrstu hranilice, koja se usudi gnjezditi na neobičajenom mjestu, ima prednost u gradu. Suprotno tome, previše oprezna ptica u gradu gubi prilike. To vodi do fascinantnog evolucijskog procesa. Gradovi djeluju kao selekcijski filtar koji postupno mijenja populacije sjenica. Gradske se sjenice polako, ali mjerljivo, razlikuju od šumskih, ne samo u ponašanju, već i u genetici. Neki znanstvenici pretpostavljaju da bi, nastavili se urbanizacija sadašnjim tempom, za nekoliko tisuća godina mogli svjedočiti pojavi nove podvrste sjenice, specifično prilagođene gradskom okolišu.
To je evolucija u stvarnom vremenu pred našim očima. I to me dovodi do još jedne stvari koja mi se sviđa kod sjenica i njihova odnosa prema gradovima, njihove nevjerojatne prilagodljivosti u pogledu gnježđenja. U šumi gnijezde u šupljinama koje su izdubli djetlići ili koje su nastale prirodnim raspadanjem drva. U gradu gnijezde praktički bilo gdje, u kućicama za ptice, procijepima ispod crijepa, trošnim zidovima, poštanskim sandučićima, saksijama za cvijeće, cijevima semafora, čak i u napuštenim automatima za cigarete. Zabilježeni su i slučajevi sjenica koje su gnjezdile u odbačenim limenkama, starim cipelama, pa čak i u džepu kaputa zaboravljenog u vrtu. Za sjenicu je gnijezdo bilo koja šupljina koja je dovoljno duboka, dovoljno zaštićena i dovoljno blizu izvoru hrane. Kako pravilno hraniti sjenice A, sada razgovarajmo o nečemu što se izravno tiče vas, o hranilici. Naime, većina vas koji gledate ovaj video vjerojatno hrani ptice. I to je izvrsno. Hranjenje ptica jedan je od najjednostavnijih i najučinkovitijih postupaka koje obični čovjek može učiniti za prirodu. No, radite li to zaista ispravno? Ili nesvjesno činite stvari koje zapravo štete sjenicama i drugim pticama? Počnimo od najosnovnijeg kada hraniti. Tradicionalno vjerovanje kaže da ptice treba hraniti samo zimi, no suvremena je ornitologija preispitala to stajalište. Cjelogodišnje hranjenje sasvim je u redu uz poštivanje osnovnih pravila higijene. Ljeti sjenic doduše pronalaze dovoljno sakukača za sebe i svoje mladunce, no dodatak sjemenki i oraščića pomaže im nadopuniti energiju, posebice tijekom razdoblja gnježđenja, kad roditelji stotine puta dnevno letamamo s hranom za mladunce. Važno je, međutim, ljeti ne davati lojne kugle jer se u toplini kvare i mogu postati izvor bakterija. Čime hraniti? Sjenice velike obožavaju sjemenke suncokreta, posebice oljuštene. Zašto oljuštene? Zato što bi inače sjenica morala trošiti energiju na razbijanje ljuske, dok je oljuštene sjemenke pružaju čistu energiju bez suvišnog napora, što je posebice važno u velikim mrazevima, kad je svaka kalorija dragocjena. Također vole kikiriki, ali pažnja mora biti nesoljen i nepržen. Soljen kikiriki može ozbiljno naštetiti pticama, čiji bubrezi ne mogu preraditi velike količine soli. Lojne kugle izvrstan su izvor energije zimi, no bolje je birati kvalitetne proizvode nego najjeftinije supermarketa, koji uglavnom sadrže palmino ulje i minimum stvarne hranjive vrijednosti, što nikako ne davat kruh. Znam da su naše bake generacijama bačale kore kruha pticama, no za ptice je kruh gotovo prazna hrana. Ispuni želudac, pruži minimalnu energiju i može uzrokovati probavne probleme. Također, nemojte davati ništa slano, slatko, začinjeno ili kuhano, ptice trebaju prirodnu, neprerađenu hranu. A sada najvažnija stvar, ona koju većina ljudi uopće ne zna, higijena hranilice. Ovo je čimbenik koji doslovno odlučuje o životu i smrti ptica, a ipak ga većina ljudi ignorira. Hranilica je mjesto na kojem se na malom prostoru okuplja velik broj ptica, a gdje je velika koncentracija životinja, ondje je i visok rizik prijenosa bolesti trihomonijaza, salmoneloza, ptičje boginje. Sve se to može širiti putem zaražene hranilice. Što učiniti? Hranilicu treba redovito čistiti, najmanje jednom u 2 tjedna, u idealnom slučaju jednom tjedno. Dovoljno izvaditi je, ukloniti ostatke, oprati vrućom vodom uz malo octa ili sredstva za dezinfekciju, dobro osušiti i ponovno napuniti. Također je važno na hranilici ne ostavljati staru, vlažnu ili pljesnivu hranu. Radije stavljate manje količine češće, nego veliku količinu koja će ondje stajati tjednima. Položaj hranilice također je ključan. Trebala bi biti postavljena barem 2 metra iznad tla, na dovoljnoj udaljenosti od gustog grmlja u kojem bi se mogla skrivati mačka. Idealno bi trebala biti blizu drveta ili grma, kamo se ptice mogu brzo skloniti u slučaju opasnosti, ali ne preblizu kako predator ne bi mogao skočiti izravno na hranilicu. Udaljenost od otprilike 2 do 3 metra od najbližeg zaklona optimalna je. I još jedna stvar koja mi je osobno posebno bitna, prozorska stakla. Sudar sa staklom jedan je od najčešćih uzroka smrti ptica u gradovima. Procjenjuje se da samo u Europi svake godine 100 milijuna ptica pogine udarivši u staklo. Hranilica postavljena blizu velikog prozora može povećati taj rizik, jer ptice poliječu velikom brzinom i ne razaznaju odraz neba u staklu od stvarnog neba. Rješenje je jednostavno, ili hranilicu postavite izravno na prozor pomoću vakumskih prijanjača.
tako da ptice polijeću s tako male udaljenosti da se ne mogu razviti do opasne brzine ili je pak postavite daleko od prozora, barem 10 metara. Opasna zona nalazi se između 0 i 5 metara od stakla. Ako primijetite učestale udarce ptica u prozore, nalijepite na staklo siluete grabljivica ili posebne UV naljepnice, koje su pticama vidljive, ali za ljudsko oko gotovo nevidljive. Ili jednostavno navucite zavjese. Sve što razbija odraz u prozoru može spasiti život. Razmnožavanje bez presedana, no vratimo se samoj sjenici jer još nismo spomenuli jednu od njezinih najizvanrednijih osobina – razmnožavanje. Sjenica velika 1 je od najplodnijih ptica u Europi. Ženka u prosjeku snese 8 do 12 jaja, ponekad i do 15, golem broj za tako sitnu ptiću. Svako jaje teži oko 5 grama, što znači da tijekom jednog legla ženka proizvede masu jaja koja odgovara otprilike 50, pa čak i 100% njezine vlastite tjelesne mase. To je golem energetski izdatak, a ženka tijekom nesenja treba ogromne količine kalcija i bjelančevina. Inkubacija traje oko 13 do 14 dana, a leže isključivo ženka, mužak je u tom razdoblju hrani. Nakon izleganja mladunci ostaju u gnijezdu još 18 do 21 dan, a oba roditelja hrane ih nevjerojatnim intenzitetom. Istraživanja su pokazala da roditelji donose hranu u gnijezdo 300 do 700 puta dnevno. 300 do 700 leta dnevno. Pri svakom letu treba pronaći hranu, uloviti je, donijeti, nahraniti jedno mladunče i odmah odletjeti po novu. To je fizički napor na samoj granici bioloških mogućnosti. I evo ključnog detalja. Sjenice usklađuju svoje gnježđenje tako da se mladunci izlegu upravo u vrijeme kad je u prirodi vrhunac brojnosti gusjenica. Gusjenice su idealna hrana za mladunce, mekane, lako probavljive i bogate bjelančevinama. No ta sinkronizacija između izlijeganja mladunaca i vrhunca pojavljivanja gusjenica postaje sve krhkija. Klimatske promjene uzrokuju da drveće ranije lista, gusjenice se ranije izlegu, no sjenice ne uspijevaju uvijek prilagoditi svoj ciklus gnježđenja. Rezultat je rastući nesklad između trenutka kad mladuncima treba hrana i trenutka kad je hrane najviše, a to ima stvarne posljedice na preživljavanje mladih i veličinu populacija. To je jedan od manje vidljivih. Ali, zbog toga i podmuklih učinaka klimatskih promjena, ne radi se samo o topljenju ledenjaka ili porastu razine mora, riječ je o suptilnom poremećaju tisućljetnih ravnoteža između organizama koji žive u međusobno povezanom sustavu. Sjenica i gusjenica, gusjenica i hrast i temperatura zraka. Dovoljno je pomaknuti samo jednu kariku lanca da se cijeli sustav počne raspadati. To nas dovodi do pitanja koje bi vam htio postaviti. Mislite li da će sjenica velika svladati i ovaj izazov? Ima sve preduvjete, inteligentna je, prilagodljiva, plodna i otporna. No čak i najprilagodljivija vrsta ima svoje granice. A mi, kao ljudi, snosimo odgovornost da te granice nepotrebno ne pomičemo. Ptica ogledalo, no dosta o problemima. Vratimo se na trenutak onome što sjenicu čini tako posebnom u usporedbi s drugim pticama na hranilici. Jedna od stvari koje sam oduvijek volio promatrati jest kako sjenice komuniciraju s drugim vrstama. Sjenica velika dominantna je nad većinom manjih ptica. Plavetna sjenica, nešto manja, obično je poštuje i povlači se. Vrapci pokušavaju sjenicama konkurirati, no u izravnom sukobu obično gube. S druge strane, veće ptice poput brgljeza ili velikog djetlića imaju prednost nad sjenicom. No sjenica posjeduje oružje koje mnoge druge vrste nemaju. Drskost. Sjenica velika nevjerojatno je bezobrazna. Ptica je koja se ne boji sletjeti na metar od čovjekare, čekati na hranilici dok ne dobije što želi i braniti svoj teritorij energijom mnogo veće životinje. Ta drskost nije samo simpatična osobina, riječ je o pravoj evolucijskoj strategiji. U okruženju gdje je natjecanje za resurse žestoko, ptica koja se ne boji riskirati time i profitira. A ta drskost ima još jednu fascinantnu dimenziju. Sjenice velike znaju učiti od ljudi. Ne u smislu da razumiju naše riječi, ali znaju čitati naše ponašanje. Istraživanja su pokazala da sjenice razlikuju osobe koji hrane od stranaca. Reagiraju na našu odjeću, način hoda, uobičajene obrasce ponašanja. Ako svaki dan u isto vrijeme izlazite na balkon i rasipate sjemenke, sjenice to znaju i čekaju vas. One su mali znanstvenici koji naše ponašanje proučavaju jednako pomno kao što mi proučavamo njihovo. To me dovodi do jednog od mojih osobnih zaključaka, do kojeg sam došao nakon svih tih sati proučavanja i promatranja.
Sjenica velika savršena je ptica od šerkare. Pokazuje nam točno onoliko koliko smo spremni vidjeti. Pokazuje, ako gledate površno, vidite ljubku ptičicu na hranilici. Ako pažljivo promatrate, vidite inteligentnog predatora, društvenog stratega, jezičnog genija i nenadmašnog gradskog preživjelog. To je ptica koja pažnju nagrađuje na način na koji to zna malo koje drugo stvorenje na ovoj planeti. I znate što je u svemu tome najljepše? Da je sjenica dostupna baš svima. Ne trebate skup dalekozor. Ne morate na safari, ne morate ustajati u 4 ujutro i gaziti kroz tresetište. Dovoljno je otvoriti prozor, objesiti hranilicu i gledati. Ta se priča odvija upravo pred vama svaki dan cijele godine. Preostaje vam samo odlučiti da ćete pratiti. Sjenica velika dokaz je da divljina ne prestaje na rubu grada. Divljina je posvuda, na vašem balkonu, u vašem vrtu, na stablu ispred vaše kuće. Dovoljno je znati gledati pravim očima. I prije nego što završim ovaj video, htio bih vam ostaviti još jedan mali savjet. Sljedeći put kad ugledate sjenicu na hranilici, pokušajte ovo. Ne gledajte je kao onu samorazumljivu kuglicu perja koju viđate svaki dan, već kao biće s pamćenjem, jezikom, društvenim vezama i strategijama preživljavanja koje bi posramile mnogo veće životinje. Pogledajte širinu pruge na njezinim prsima i zapitajte se koje mjesto vjerojatno zauzima u hijerarhiji. Poslušajte njezine zvukove i pokušajte razlučiti alarmni signal od teritorijalnog pjeva. Pratite pogledom kamo odlijeće sa sjemenkom uzetom s hranilice i zamislite tu nevjerojatnu kartu tisuća skrovišta koju nosi u glavi. A kad sljedeći put začujete to poznato crkutanje iza prozora, sjetite se da je ta mala kuglica perja sposobna za stvari o kojima niste ni sanjali. Sjenica velika nije toliko nevina koliko izgleda. I upravo je zato tako fascinantna. Ako vam se ovaj video svidio, ostavite palac gore kako bi došao do drugih ljudi koji misle da o sjenicama znaju sve. Podijelite ga s nekim tko hrani ptice, a nema pojma što se zapravo događa kraj njegove hranilice. I javite mi u komentarima jeste li ikada primijetili neko neobično ponašanje sjenice, kladim se da mnogi od vas imaju vlastite priče, a ni ne slute koliko su rijetke. Ja sam Jakub Prohaska. Ovo je bio Divlji svijet i vidimo se sljedeći put, jer priroda nikad ne prestaje iznenađivati, dovoljno je samo gledati.